Dobro večer svima, moje ime je Ivana Letulić, imam 10 godina, idem u 5. razred 2. osnovne škole i 2. razred glazbene škole. Ovim putem pozdravljam sve koji su došli i sve svoje prijatelje. Kako je nastavala tvoja slikovnica Sretni princ? Pa evo, ovog ljeta otišla sam sa svojom obitelji na more u Split i tada sam ponijela sa sobom slikovnicu Sretni princ. Kada sam je pročitala, nešto me potaklo i shvatila sam da bi trebalo tu slikovnicu nacrtati u slikama. I tako se sve dobro završilo. A što voliš ti raditi u slobodno vrijeme? Imaš li neki hobi? Pa evo, ja uz crtanje volim i glazbu, zato često i pjevam i pohađam glazbenu školu. Uz to volim i sport, a najdraža mi je igra nogomet. I na kraju, što ti možeš poručiti čitateljima Sretnog princa? Pa evo, ja mogu poručiti svima koji su pročitali slikovnicu Sretni princ da se trude više sličiti Sretnom princu i da budu bolje duše i boljega srca i da pomažu starijima i mlađima od sebe. Svjedoci smo da je u posljednje vrijeme sve manja navika čitanja, a o pisanju da i ne govori. Ako izuzmemo SMS poruke ispisane kraticama i jalove anonimne komentare na internetskim portalima, ne ostaje nam baš Bog zna što za pročitati. Stoga tradicionalno natjecanje učeničkih oštrih pera, Matičina nagrada, držim iznimno uspjelim, budući da je na adresu širokobriješkog ogranka Matice Hrvatske za samo par mjeseci prispjelo preko 50 zanimljivih literarnih uradaka. Temeljito ih je danomice iščitavalo stručno povjerenstvo u sastavu Dijana Zolko, Mirela Lovrić i Jerko Ivanković. Sve odreda ugledna profesorska imena u čiju stručnost i objektivan sud nipošto ne smijemo posumnjati. Učeničke uratke razvrstali su oni na poetske i prozne, i to napose za osnovne te za srednje škole. A laureati Matičine nagrade 2016. su sljedeći. U kategoriji poezija osnovna škola treće mjesto osvojila je učenica 7. C prve osnovne škole Široki Brijeg Žana Nakić. Zasluženi poklon paket Matice Hrvatske za njezinu pjesmu Moja plava livada uručit će predsjednica povjerenstva, profesorica hrvatskog jezika Dijana Zolko. Molim vas, pljeskom pozdravimo sedmašicu Žanu Nakić. Bravo Žana. Dakle, treće plasirano u kategoriji poezija osnovna škola. A drugo plasiranog učenika među mlađim poetama sjećamo se još sa prošlogodišnje dodjele i to ne samo po osebujnom outfitu, nego i po prepoznatljivu stilu pisanja. Stihovima svoje pjesme učenik 8. B razreda osnovne škole Kočevin Josip Musa priziva dolazak zime. A mi prizovimo Josipa da nam se pridruži na sceni. Josip Musa. Još jedan pljesak podrške za Josipa, molim vas. I prvo nagrađeni poetski uradak napisao je učenik 8. A osnovne škole Biogradci, Josip Ljubić.
aktualni viceprvak velikog književnog natječaja Hrvatske kulturne zajednice Droplet. I da se ništa u životu ne događa slučajno, dokazat će nam on svojom pjesmom Na kraju staze. Osvajač Matične nagrade 2016. u kategoriji poezija, osnovna škola, Josip Ljubić. Josip Ljubić preuzet će svoju nagradu, a ja vas molim da poslušajmo pozorno njegovu pjesmu Na kraju staze. Stojećima staru stazu, nebrojene stijene čine. Lupale ju kapi kiše, umivale dječje suze. Škropile ju kapi krvi, cijedio se po njoj znoj. Hodio je njome svatko, stari djeda, unuknja jak. Koračali njome ljudi, i dangube, i težaci. Hladili ju bijeli snijezi, grijalo ju sunce žarko. Svirali joj pjesmu cvrčci, nadlijetala jata ptica. Odmarali uz nju starci, proganjali vuci koze. Zaklanjali ju hrastovi, cvjetalo pod suncem smilje. Dozrijevale košćele, kalilo ih zoro milje. Tu orah je djeca tukla, dan za danom torbe vukla, dok ih život ne povede širim putem nepoznati. Cijelim krajem draž zavlada, ni kalima više nema. Starici na kraju staze kovala lice bore, zasušile se košćele, nema koga da ih bere. Osta beli na jeziku, gorak kao stvarnost sama. Bore na licu moje bake. Naslov je priče potekle iz pera učenice 8. A. Osnovne škole Kočerin, Andreje Šakota. Osvajačice 3. mjesta na ovogodišnjem literarnom natjecanju Matičina nagrada. Predstavnica Matičinog stručnog povjerenstva odvojila je za nju prikladan poklon paket, a mi pozdravimo dobrim pjeskom Andreju Šakotu. Na visokom drugom mjestu među najboljim pripovjedačicama u osnovnim školama obrela se Iva Lasić iz 8. D. druge osnovne škole Široki Brijeg, i to s nadahnutom pričom U noći. Od srca čestitajmo pljeskom Ivi Lasić. Bravo Ivi. A za jednu curu kad godinu pogledam, zažalim što djetinjstvo ne traje za uvijek. Prošle godine se na našem natjecanju plasirala na drugo mjesto. Ove godine zakoračila je na tron rezerviran za najboljeg učenika iz naših osnovnih škola u pisanju proze. I još jedan ispravak vlastitog krivog navoda. Ne samo najsretniji ćaća, nego večeras i ujedno najsretniji razrednik na svijetu poziva učenicu 8. Lorenu Zovko da nam pročita pobjedničko provozno djelo iz osnovnih škola Gledam more i razmišljam. Lorena Zovko. Gledam more i razmišljam. Sjeta svake površnosti, bezosjećajnosti i nepravdi današnjice, rado lutam tamo gdje me zaigrano djetinjstvo ponese. Na krilima mašte dospjeva na pješčani morski sprud, gdje uporni val neuspješno nagovarao nepomične stjene na igru. Skog dva i vrsta na obližnjem grebenu, što ga neprestano zapljuskuje modri, slani plaž. Nestašni maestra nagovori prevrtljive oblake da zatome sunce, što se nije svidjelo morskoj pučini koja se uzjeguni i razbjesni. Sunčan dan postane tmuren, baš poput svijeta u kojem živimo. Spram malene hridi, ostatak svijeta činio mi se tako opasnim mjestom za življenje. Mjestom čije je srce zakopano duboko ispod površine zemlje, a duša utopljena u neistraženim morskim dubinama. Mjestom
na kojem se tako rijetko čuje topla ljudska riječ, a još rijeđe osjeti iskrena suosjećajnost. To jest razlog zbog kojeg sve češće uživam sanujući na svojoj hridi, a moje godine zovu me da se vinem i poletim visoko, visoko. Vjetar se iznenada pritaje pred bonancom, a šum valova me stade nježuša putati sve tajne koje more sobom nosi. Povjerilo mi je da se na njegovoj bistroj površini ogledalo toliko oholih bića koja ispod maske prijetvornosti skrivaše prljava lica. Na svu sreću bilo je i onih drugih. S prestankom i najmanjeg daška monetarca sunce se progleda u plavetnulu mojih očiju. Učio se šarenici i izvješa cijela paleta dugljenih boja. Iskra iz oka bila je mali tračak nade da mladost ipak može mijenjati svijet na bolje. Život je često kao brod u boci, čiji kapeta nema ni kompas ni kormilo, ali ipak čezne za plovitvom morskim prostranstvom. Ne boji se iskušenja na svom putu. Zna da će ga pratiti plima i oseka, brojne oluje i nevere, ali metar po metar jedrije smjelo ka budućnosti. Svaki usputni zov za brzom lovinom je poguban poput vrtloga koji valja zaobilaziti u širokom luku. Zato ću zadržati svoj pravac. Naoružana smjelošću i mudrošću doplovit ću do mirne luke, a potom baciti sidro među one kojima su maske na čistom obrazu potpuno suvišne. Da svi skupa otputujemo u poetski svijet nešto starijih srednjoškolaca. Tamo se na trećem mjestu skrastila vjesnička duša učenika drugog A srednje strukovne škole Ivana Čuljka. Tome pripadajući poklon paket Matice Hrvatske, koji njegova pjesma Ljudi nesumnjivo zavređuje, uručit će mu predsjednica povjerenstva. Jedan pljesak Ivanu Čuljku. Čini se da su ove godine muze bile osobito sklone učenicima drugih razreda, jer čemu drugo pripisati sjajno drugo mjesto pjesme pod naslovom Slobodna, nastale iz pera učenice drugog B gimnazije Fra Dominika Mandića Marine Giljan. Dakle, drugo mjesto u kategoriji poezija srednje škole, Marina Gilja. I na izmaku još jedne pozne jeseni, pjesnikom u jesen, dočarala je ovim naslovom učenica 3. B gimnazije Fra Dominika Mandića Katarina Vukoja i osvojila prestižno prvo mjesto u kategoriji poezija srednje škole na ovogodišnjem natjecanju Matice Hrvatske Ogranak široki vrijeg. Još jednom dobrim pjesmom pozdravimo Katarinu Mukoja i podušajmo kako zvuči njezina pjesnikova jesen. Pjesnikova jesen. Promatrao sam te boje dok jedna drugu ukroje. Prvo zelene u žute, zatim crvene u mutne. Dok gledam jesene lišće kako pada i sunce kako zrake svoje skriva sada. I tu šaroliku priču bez kraja, veselim se povratku lišća iz maja. Pa opet ta priča vrti se u mojoj glavi, a tebe lišće moje čeka u travi. No nemoj me slučajno dirat, jer će se moje srce od tuge skrivat. I opet čekaj pjesnikom u jesen, jer njesno mnje potom i dalje zanese. Bila je to pjesnikova jesen u izradi Katarine Vukoja. I četvrta i posljednja kategorija tradicionalnog literarnog natjecanja Matičina nagrada je proza srednje škole. Poput zapisa iz nekih davno prohujalih vremena zvuči trećeplasirani uradak Gospojina naših djedova, čiji je autor Mario Kvesić, učenik 3. C odjela srednje strukovne škole, kojega pozivamo da nam se pridruži na sceni.
Mario Kusić, rodna srednje škole, treće mjesto. Sve što je dragocjeno, iznimno je. Mudro zbori učenica 3. D odjela gimnazije Fra Dominika Mandića, Gabriela Karačić. Njezin prozni uradak plasirao se na 2. mjesto među srednjoškolskim proznim radovima i zato vas molim dobrim pljeskom pozdravimo Gabrielu Karačić. A mi se primičemo samome kraju proglašenja dobitnika literarnog natjecanja Mađičina nagrada 2016. Prije nego li širokobriješku mladost pozovemo na sudjelovanje na Mađičinoj nagradi 2017. Zahvaljujem svima koji su na ovaj ili onaj način sudjelovali u ovogodišnjem nadmetanju oštrih učeničkih pera, čiji je laureat u kategoriji proza srednje škole, maturant srednje strukovne škole, Filip Bevanda. Čini se da naslov njegova uratka u potpunosti odgovara vremenu u kojem živimo. Prvonagrađeni rad, je li na putu budućnost ljudska duša u istinu teret i Filip Bevanda. Jel na putu budućnost ljudska duša teret? Živimo u društvu u kojem svako gleda samo svoju korist i u državi u kojoj svatko ima nekog rođaka ili prijatelja koji mu može pomoći, pa makar i na nepošten način. Bilo da je riječ o zapošljavanju ili bilo kojem drugom problemu, taj rođak može sve srediti. Žalosno, ali istinito. Zar ne? Često se sami zapitamo jel na putu budućnost ljudska duša teret? U surovosti današnjega društva i stanja u ovoj državi definitivno jest. U svijetu gdje vlada najsnalažljiviji i onaj koji osjećaj ostavio po stranu, odlučno se posvetio svome napredovanju, vodeći se uzrečicom cilj opravdava sredstvo. Teško je ostati do kraja pošten i čiste duše. Zaposliti se, izgraditi karijeru, biti uspješan, teško je, ali ipak moguće. Dok sve ovo pišem, kroz glavu mi prolazi jedna jako poučna misao. Cestom ponosa, čista srca i obraza. Iz koje možemo shvatiti što nam to u životu treba biti prioritet, kako trebamo biti i kako krenuti dalje. Baš ta cesta poštenja i ponosa predstavlja život kakav bi trebao biti i naš. Govori nam da koliko god bilo teško ne posrnemo, da ne krenemo putem pohlepe i žudnje, te tako okaljamo svoj obraz i dušu. Želja za novcem, slavom i dobrim društvenim statusom vuku nas da skrenemo s toga puta, da na pogrešan, ali najlakši način sve to steknemo i uspijemo u životu. Ako to pokušamo i budemo dovoljno snalažljivi, vjerojatno ćemo uspjeti. Steći ćemo novac, slavu i gomilu lažnih prijatelja oko sebe. Bit će to privremena sreća i zadovoljstvo. Jer sve materijalno je prolazno i kad tad nestane. A kad nestane, sigurno ćemo se zapitati da li je vrijedilo. Zato ćemo ga savjesti i zaboljet će duša. Pitaćemo se gdje su svi ti prijatelji koji su zapravo bili tu samo dok smo im bili potrebni. Pitaćemo se gdje je ta sreća, jer u novci i slavi sigurno nije. Sreća se zapravo skrila na toj cesti ponosa i poštenja. Sreća je na tom putu s kojega nikada ne trebamo skrenuti. Uzalud nam svog blaga i bogatstva ovoga svijeta ako nismo sretni, a na kraju pošteni i čisti. Koliko god bio težak i trnovit taj naš životni put, trebamo ostati pošteni i ne dati da nam duša postane teret, a novac prioritet. Koračajmo cestom ponosa, čista srca i obraza.